Malo o Malmeu, počeli ste pitat našeg trenera o Malmeu, a ja bi malo s organizacijskog stanovišta neke podatke tehničke koje će vam biti sigurno interesantni, a i mislim da su i dobro da se objave jer će dovoljno na vrijeme upozoriti naše navijače i simpatizere na koji način doći do ulaznice. Prije svega želim vam i službeno dakle priopćiti. Danas smo imali inače sastanak sa policijom, pa smo i sve te stvari prošli sa zagrebačkom policijom koja je ovoj utakmici daje posebnu pozornost, a reći vam zašto. Da će ulaznice biti i opet popularne, dakle za ovu utakmicu uprava kluba i kompletni klub smatra da je i prirodno i logično radi jednog odličnog ozračja koje smo imali u zadnje vrijeme, kao neka vrsta poklona, jer bi željeli čak i ovu utakmicu, pod navodnicima, koja je možda od svih ovih utakmica sa najvećom težinom, znate na što mislim, jer znači plasman, eventualni plasman u Ligu prvaka, da bismo samo promjenu ulaznice, odnosno cijenu ulaznice, dali loš signal da navijačima oduzmemo tu privilegiju da prisustvuju po najpovoljnijim uvjetima, pa će isto, dakle, ostati dalje 1 kuna za sve sektore osim zapada i naravno gostujući navijači koji će plaćati po 10 kuna. Blagajne se otvaraju u utorak 16. u 14 sati i bit će otvorene do 22 ili ako se ranije rasproda stadion, onda će se zatvoriti ranije. Dakle, dokle ima ulaznica. Interes je izniman, imamo veliki broj upita iz svih dijelova Hrvatske. Stekao sam dojam da se stvara jedno izvrsno ozračje oko ovih kvalifikacija i ljudi sa velikim zadovoljstvom naručuju i ulaznice i organiziraju dolazak u Zagreb i skoro sam uvjeren da bi Dinamo i da je povećao cijene napunio stadion, što znači da ovo činimo kao neku vrstu, ja bih rekao, bonusa ili beneficije ili zahvale svim onim navijačima koji su nas do sad na ovaj način pratili. Pri tome, naravno, neću ne spomenuti i činjenicu da nam sigurno nije bilo drago određeni zvižduci ili možda čak i neodobravanje zbog interpretacije na utakmici sa Helsinkijem, ali je to njihovo pravo. Platili su ulaznicu pa su došli, iako naravno to niko ne može odobravati. Dinamo danas ima fantastičnu privilegiju da se ovog časa nalazi među 80 klubova nogometne elite. 32 lige prvaka, eventualno, ili 48 europske lige. Među 80 klubova koji će igrati do kraja jeseni, Dinamo zaslužuje sigurno maksimalnu potporu, čak moram reći i ono, vjetar u leđa maksimum, jer ovo je jedan događaj koji definitivno mijenja povijest kluba. Ja sam ovdje, ne sjećam se kruno također, bio sudionik dvije godine kad je Liga prvaka bila u Zagrebu i Dinamo, onda tadašnja Kroacija, nije ličio više na isti klub. To je jedna ogromna privilegija igrati, to je jedan status koji nosi i organizacijske izazove, ali se i klub tog trenutka nalazi u nogometnoj eliti, a i tako ga i tretira onda Europa. Nažalost, naš Dinamo je u zadnjih nekoliko godina u UEFA-i često puta bio predmet sastanaka, prvenstveno disciplinske komisije ili nekih tijela koje mi naravno ne želimo, a danas, Boga mi, mislim, moram vam reći, bio sam u Unionu na izvlačenju sa Zokijem i sa jednom maksimalnim uvažavanjem i, moram reći, strahopoštovanjem se govori o rezultatima koje Dinamo radi u kvalifikacijama i u sportskom smislu mi predstavljamo danas momčad koju bi rado neki voljeli izbjeći u kvalifikacijama, to su nam otvoreno rekli. S tog naslova vjerujem da će ozračje na stadionu biti izvrsno, vjerujem pun stadion, zato smo dali ove ulaznice i pozivamo ih da dođu i fair i korektno bodre dečke, jer ovo su, ponavljam još jedan put koliko gotovo možda nekima zvučilo patetično, kvalifikacijske utakmice. U kvalifikacijskim utakmicama se igra da se prođe, a o nekim drugim stvarima možemo razgovarati u drugim nekim utakmicama, ali ovo je bitno da se kaže da je Dinamo, dakle, ove godine zakoračio možda u jednu novu stranicu svoje povijesti, jer igrajući u Ligi prvaka danas je po meni možda i daleko, daleko teže. Neću reći da nekog ne povrijedim u odnosu na neke druge generacije, ali mislim da je sigurno teže nego prošli godina. Isto tako,
Koristim priliku da spomenem jednu stvar koja je možda malo ovako stavljena sa strane, radi se o godišnjim ulaznicama. Naime, svi klubovi veliki u svijetu već godinama se diče činjenicom da na početku sezone uglavnom prodaju značajan broj godišnjih ulaznica i onda na kraju ostane vrlo malo ili vrlo mali broj ili postotak koji se prodaje od utakmice do utakmice. Mislim da nismo dovoljno dobro naglasili da Dinamo po izuzetno popularnim cijenama pruža mogućnost da ljudi dobe godišnju ulaznicu, primjerice za HNL je to 400 zapad, 200 istok i 150 sjever, gdje može gledati sve utakmice Hrvatske nogometne lige i kupa. A imamo i takozvanu evropsku godišnju ulaznicu koja uključuje i naravno HNL i kupu, koja daje pravo prvokupa, dakle tri ulaznice za ulazak u eventualno ligu prvaka. Uvijek ću govoriti eventualno, naravno sve se može desiti, ali ja sam veliki optimista i zato s ponosom moram reći da ovakva godišnja je jedan pokušaj da, dakle, zamolimo ili da damo priliku navijačima koji možda dolaze iz drugih gradova, ne iz Zagreba, koji ne mogu baš dolaziti na svaku utakmicu kupovati, da si može uzeti ulaznice i imati pravog prvokupa za tri utakmice koje će se igrati u Zagrebu. Također, želim vam reći da takva ulaznica će omogućiti, ako na nesreću ne prođemo u Ligu prvaka, igramo u Europskoj ligi, ona će im biti zapravo ulaznica. Dakle, ne samo da ima pravo na prvokup, nego će imati pravo i da dobije tu do svoje mjesto na stadion. To je po meni dosta bitno jer mislim da s ovakvim uljuđenim stadionom dolazimo do jednog potpuno novog stanja na terenu, odnosno na tribinama, ispričavam se. Naime, imao sam sastanak s policijom prije pola sata, dosta dugačak sastanak, na kojem smo razmotrili neke sigurnosne aspekte. Pa se je, evo, moram sa zadovoljstvom reći, i prvi puta spomenula da je policija iznimno zadovoljna ponašanjem ljudi na utakmicama evropskim posebice, koji, dakle, počinju već potpuno normalno sjediti na svojim mjestima, ne sjede po onim koridorima i stvara se jedan red da čovjek koji ih zakasni na utakmicu po 15-20 minuta, njegovo mjesto ga čeka. To je ono što vani je potpuno normalno i prirodno i uopće u čemu mi kad idemo van kao gosti uopće ne dvojimo. Međutim, ovdje dosta to tako nije bilo. Ljudi su uglavnom sjedili tamo gdje im je bilo zgodno ili gdje im je bilo bolji pogled ovog časa. Mislim da stvari dolaze na red i na tome će se i graditi naš odnos prema navijačima i u budućnosti. Stadion smo koliko je toliko prema ovim mogućnostima, ja ću reći, izuzetno puno uredili i ljudili. Naravno, voljeli bi da imamo mogućnost za krov, voljeli bi naravno srediti neke druge stvari, ali znate sami, to je ovog časa fizički nemoguće. I sa aspekta vremena i sa aspekta građevinskog. Naravno, odustajemo od nastavka adaptacije i gradnje, ali u neko možda drugo vrijeme, dok se igraju utakmice, teško je raditi ovakve velike zahtjeve građevinske. Pregovaramo i sa gradom i razgovaramo i sigurno da ćemo probati učiniti maksimum. Međutim, i u ovome gdje sad jesmo, želimo stvari dovesti u red da čovjek se osjeća privilegirano da kupi jednu ulaznicu, da ga čeka njegova ulaznica i njegovo mjesto, da se može koristiti uslugama ugostiteljskim koje će biti na puno višem standardu i upravo sad pregovaramo o načinu kako će se te usluge na stadionu dignuti na jednu puno veću razinu. Naravno, sredit ćemo i drugačije, malo i parking. Znači, pokušavamo svima dati do znanja da će se čitava slika oko Dinama na neki način promijeniti. Zato, kažem, molimo i predlažemo navijačima da prihvate takvu jednu ruku, nije to rekao pomirenja nikakva, nego neko jedan drugačiji, možda jednu politiku odnosa prema navijačima. Molimo ih da dođu na vrijeme na stadion. Stadion će se otvoriti 2 sata ranije. Ako će biti pun, opet ne bih htio da se skupe te grupice prije same utakmice i da imaju problem sa samim ulaskom. Policija će vrlo rigorozno kontrolirati i pratiti eventualne unošenje za ovih pirotehničkih sredstava. Nije tajna, znate, da su navijači Malma imali problema sa svojim, ne znam da li ih oni zovu ultrasi, ali imaju jednu skupinu koja je tako prilično vesela i vole bacati te baklje, ali imaju jedan nezgodan zakon u Švedskoj da im tamo policija praktički prekine utakmicu ako bace baklju, jer se smatra da se radi o narušavanju javnog reda i mira i ugrožavanju drugih ljudi. Oni smatraju baklju opasnim sredstvom, što i jeste. I oni su već 2 puta imali prekid utakmice na svom stadionu. U UEFA-ino sva sreća, propisi nisu takvi, ali ako bi oni unijeli, oni će biti sigurno i rigorozno iskontrolirani, ali i sankcionirani. Zbog toga će oni biti na jugu smješteni u svoj koridor. Dolaze ih otprilike između 400 i 500. To je jedan značajan broj ljudi koji je ovako dosta neobično za jednu sjevernu zemlju da vodi toliko navijača. Oni tvrde da će to biti uglavnom navijači
koji će doći ili jednim, pod navodnicima, jednim čarterom i nekoliko autobusa, ali i nekoliko, možda on kaže na 150 gosti u ovom dijelu Europe. Kažu da ih ima u puno Italiji, da su tu i u Hrvatskoj, da su postavili puno zahtjeva prema njima i oni će svi biti smješteni na jugu. Adekvatno tome i policija će se postaviti vrlo sigurnosno, oni će osigurati posebne koridore ispod juga, onu takozvanu široku cestu će osigurati za njihov ulazak i naravno nećemo dozvoliti nikakvo neiščašeno ponašanje, prvenstveno zbog toga što vi sami znate da smo pod navodnicima uvjetnom kaznom, ali drugo, ne želimo bilo kakav incident koji bi bacio sjenu na jednu organizaciju utakmice koje su bile ove zadnje dvije, po meni besprekorno, delegat na zadnjoj utakmici doista nije imao praktički ili one prethodne niti jednu jedinu primjedbu. Evo, uglavnom, pripreme su počele, interes je ogroman, imat ćemo pun stadion, imat ćemo, po meni, izvrsnu podršku za dečke, veliki smo optimisti, velika je prilika, kažem, ponavljam, kako kažu dečki iz UEFA, nogometni klub Dinamo predstavlja već sada dio nogometne elite, bar za ovu natjecijsku godinu, dio smo ili Lige prvaka ili Europske lige. Vjerujem i duboko sam uvjeren da će utakmice proći u najboljem redu. Posebne mjere pripremamo i za uzvrat. Oli se malo namrštio i začudio. Zbog čega? Imamo veliku hrvatsku dijasporu i moramo biti vrlo oprezni u smislu organizacije utakmice gore. I zato idemo i gore sa jednim potpuno preciznim i profesionalnim pristupom našem sektoru, u kojem ne želimo nikakvih problema, ne želimo apsolutno nikakve sukobe, ne želimo da se na taj sektor pojavljuje bilo tko ko ne pripada našem navijačkom puku i zbog toga smo već u kontaktu sa Malmijom dogovorili način kupovanja ulaznica. Po tom principu nitko, apsolutno nitko, tko neće se javiti nogometnom klubu Dinamo da putem vouchera nabavi ulaznice, na stadionu u Malmeu neće moći biti nazočan pod navodnicima kao navijač Dinama. Čak će biti kontrolirani ulazci na stadion gdje bi navijači sa obilježjima Dinama bili odmah usmjeravani u taj sektor. To je stil Lige prvaka. Na Ligi prvaka kad imate utakmice pod navodnicima visokog rizika, policija čim vidi nekoga da sjedi, pa mi smo to doživjeli na utakmici, primjerice s Englezima, na Wembleyu, naši neki prijatelji koji su apsolutno VIP gosti, bili su obučeni u majicama reprezentacije, došao je Bobby, uredno ih zamolio i otpeljio ih na drugi kraj stadiona tijekom utakmice. Znači, taj sistem već postoji, nismo mi ništa smislili, ali, pušemo na hladno, ne želimo prepustiti ni mrvicu slučaju. Sve ćemo organizirati da u Zagrebu prođe besprekorno, sve ćemo organizirati da u Malmiju prođe besprekorno sa one strane koji može Dinamo. A domaćinima ćemo predati hrpu podataka koji će poslužiti da svoju utakmicu gore organiziraju. Sa tog aspekta znači da im se veliki broj navijača koji žive gore, koji su hrvatskog porijekla, imate tamo i klubove, nogometne klubove, imate Kroaciju koja, ja mislim, u Göteborg ili Malmeju, ne znam, nisam siguran, koji organizirano dolaze. Tako da mislim da ćemo i gore imati perfektnu potporu. Nadam se, bez jednog problema. Evo, toliko za sada. Dakle, od danas kreće uvjetna operacija Malmo. Dolaze nam u nedjelju već popodne, a u ponedjeljak manje više svi ljudi iz UEFA, dolazi četvoro ljudi koji u ovim uredima tamo, evo ovdje, iza preslože, preuzimaju de facto utakmicu. I zbog toga ovih sve pripreme, zbog toga ovakav jedan, ja bih rekao, vrlo seriozan, pa čak moram reći rigorozan pristup, oni su o svemu informirani, oni znaju u kakvom statusu smo mi, tko je Malmo, ko su njihovi navijači. Prema tome, ja vas samo molim, evo, budite korektni pa to prenesite u medijima, mi ćemo o tome i u sljedećim presicama govoriti, ali kažem, ovim cijenom smo dali do znanja da želimo pun stadion, želimo navijače, želimo pravu potporu dječkima, mislim da im ovog časa treba, ovo je čudesna prilika i nadam se da ćemo iskoristiti.